još jedna tema koja je jučer ponovno na možda uobičajen možda neuobičajen način ponovno došla u fokus javnosti jest funkcioniranje hrvatskog pravosuđa i to u svijetlu slučaja mamić o tome razgovaram sa mojom kolegicom urednicom sporta na portalu Index dejam režić deja dobrodošla u njuzrom Dobar dan, poštovanje vama. A, odmah na početku, koliko te jeste ili nije iznenadilo se ono što je Mamić jučer izrekao iz Bosne i Hercegovine u kojoj se skriva od hrvatskih pravosudnih, odnosno zatvorskih vlasti? Pa nije me iznenadilo, mislim, sve to slušamo dugi niz godina, ne znam zašto više uopće toliko pričamo o samom Mamiću, s obzirom da on kao faktor nije toliko bitan, bitno je ono što je ostalo iza njega i svi oni koji su mu pomogli da se zapravo ostvari ono što kažu sada pravomoćne presude, odnosno neću reći pravomoćne jer gospodin Miljević najavljuje još i Ustavni sud, ali reći ću presuda Vrhovnog suda. Čini mi se kao da gledamo nekakav usporeni film, sve to već je toliko puta rečeno, a što se tiče njegovih optuž be uh da je podmičivao suce, da je radio dijela koja su također kažnjiva zakonom. Mislim, to će institucije sigurno, ja se nadam da će ispitati, možda imaju puno posla, s obzirom da on kaže da je taj USB stick dostavio već davno, ali mislim da to Mamić paušalno govori i u odnosu na ono što njemu odgovara, zašto ne kaže koga je sve drugog htio podkupiti, nego samo te suce koji su sad isključivo vezani za prvostupansko presudu u Osijeku i za vrhovni sud. Zdravko Mamić koristi jedan perfida način da zapravo skrene pozornost na svoju situaciju i mislim da na to više ne bi mi kao zapravo novinari, navijači ili javnost trebali toliko obraćati pozornost, a što se tiče sudstva, to će, ja se nadam, institucije ispitati to u jednom roku koji je primjerena, a ne da opet nakon 20 godina ili 10 ili 15 mi rješavamo situacije koje su bile početkom 2000. Mislim da je to i je problem da se zbog toga i dogodio toliki kriminal u dinamu što se godinama zatvaralo oči pred tim a nije tako trebalo bit mislim da smo mogli puno prije da se baro dijelom ono što su mediji što smo mi pisali da se uzelo u obzir da se počelo istraživati ranije ali evo nek zdravko mamić kaže kako je on uspio postići da se to da se, do, da se o tome ne razgovara, da institucije ne čine ništa po tom pitanju. I to, to je ono što mene zanima. Mene zanima što su te institucije u konačnici napravile da nam se ne ponovi novi zdravko mamić U svjetlu konačnici SMS afere čini mi se da mora postojati jedna ozbiljna doza sumnje prema vjerodostojnosti nečega što on, bježeći od pravosuđa svoje domovine, poručuje iz druge zemlje. Pa evo ja, ja ću biti otvorena, sad mogu kad su te uh, presude ovaj takve kakve jesu i ja se nadam da je to sad kraj. Te priče Zdravko Mamić je, ja sam te lažne SMS-ove dobila prije nego što je on njih iznio vani. Vršili su strahovit pritisak na mene, on je gospodin Antolić, zvali su me, tražili su nakon što me nisu mogli potkupiti, tražili su od mene da kao legalisti, kao netko za koga je on znao da se čak i dijelom slažemo u, u ovom dijelu kad on govori o luki Modiću i Daanologno u njihovoj odgovornosti, da kao kao legalist moram tako nešto objaviti bez obzira što, što on je meni rekao da je to lažno. E, tako da e, strašno mi je zapravo sve to skupa slušati i najradije bih da taj dio priče se konačno zaista institucije sta, sta, stave na točku, na cijelu tu priču jer ovo što on radi zapravo više nema veze, nema veze sa, sa nikakvim pravom, nema veze s nogometom, ovo je njegovo spašavanje i meni je to sve skupa jako mučno gledati. Dea, e, odmah na početku si re rekla mi moramo razmišljati o nasljeđu Zdravka Mamića. Koje je on nasljeđe i za sebe u hrvatskom nogometu i u hrvatskom uh. društvu ostavio? Pa Zdravko Mamić je ostavio puno toga, ali ono što e, mislim da je ključno o čemu trebamo razgovarati je kako je moguće da je po zakonu, zapravo dio toga napravio, kako je moguće da istovremeno bio sve ono što je bio u Dinamu, da smo mi novinari inicirali zapravo situaciju da e, se pokrenu e, instrumenti zakona o sportu pa da se njegovom sinu ukine licenca. Ko, šta bi bilo da to mi nismo pisali? Šta bi bilo da možda bi to trajalo 5-60 godina, ko zna koliko? E, ništa se nije napravilo, niti nakon prvostupanske, niti, niti vidim da se išta priča nakon ove presude, da se promijeni zakon o udrugama, da se možda građan ugovori na neki način deponiraju u Savezu kroz neki registar. Mi no zaista ništa e, kao država nismo napravili da bi spriječili e, takve transfere i takvo poslovanje u budućnosti. Ja odgovorno tvrdim da bilo tko može sada ponovo istu takvu stvar napraviti u bilo kojem hrvatskom nogometnom klubu i u bilo kojem drugom sportu. Mislim da je to ključan problem. Znači nije cilj bio da se riješi problem, nego je cilj bio da se riješi zdravko mamić i to, to, je, to je po meni jako sporno. E, da obrnuto parafraziram jednu izjavu iz političkog e, hrvatskog života, e, ovaj puta su druga osudili ali kao da se pojavu ne želi razmontirati nego da pa će spašavati pa dobro, ja e, nisam baš sklona poslovicama i nekakvim e, izjavama u ovom slučaju ne bi, ne, bi, ne bi uspoređivala, ne bi zapravo uopće više pričala toliko o mamiću. Mislim da je ključno da, da stavimo tu priču sa strane. Ona toliko dugo traje, e, toliko je sve to već izlizano, toliko puta smo čuli, evo pa ja i ti smo doma razgovarali o ostalom o ovoj situaciji s Lukom Modrićem. Sve ovo što on govori, to je toliko puta rečeno e, zašto nije tokom postupka se više bazirao na to što sad govori za Luku Modrića? Zašto nije prozivao e, ljude tijekom samog postupka. Zašto sad to govore? Mislim da je to, da je to jako sporno. Gubi najvjerodostojnost i ja ne ulazim u to da li je to što on govori istina ili nije. Ali u principu mislim da je sad ključno ono što ostaje, ono što je nama ostalo i ono što se mora popraviti da bi mi spriječili da nam se ponovo dogodi takva situacija i, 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 i da jedan čovjek može imati toliku generirati toliku moć u svojim rukama da može istovremeno biti tako politički angažiran da može sve ovo raditi iz druge države, da se zapravo mi više i ne možemo ni ustanoviti, to su godine i godine njegovog djelovanja u Dinamo, mi ne znamo jesu li sve optužnice zapravo sve to obuhvatile u cijeloj priči. Optužnice su se fokusirale na određen broj ljudi, međutim, da bi to sve bilo moguće u čitavoj toj priči morali su ili surađivati ili zatvarati oči i drugi ljudi i druge institucije tko su oni koje je ne nužno možda u, u kaznenom smislu ali u smislu funkcioniranja hrvatskog sporta moramo e, početi propitivati ako e, želimo postići da se ovakve stvari ne ponavljaju dalje prije svega, vladajuće stranke mi znamo da je zdravko mamić osim u dinamu imao golem utjecaj u hrvatskom nogometnom savezu zapravo je on bio hrvatski nogometni savez vidimo i danas da mnogi idu kod njega po, po nekakve upute iako mislim da njegova moć više nije tolika ali izvršni odbor hrvatskog nogometnog saveza on je otprilike je nešto što je Vlada, hrvatska Vlada u, u, u smislu funkcioniranja države, tako je izvršni odbor u smislu funkcioniranja nogometnog saveza koji u principu krilo jedne stranke, to su sve većinom mahom hadezeovci i mislim da njihov izvršni odbor izgleda kao nekakav stranački sastanak, mislim da su mogli e, i trebali puno prije reagirati. E, mislim da afera sa Željkom Širićem i sa poštenim suđenjem također e, koja je rezultirala pritvaranjem Željka Širića i nekih drugih, nije istražena do kraja. Ko, zašto su bili dužni tko je bi postoji dug za suđenje. Kako je nastao taj dug? Mislim da to sve skupa treba rješavati puno ranije i onda bi možda mogli nešto i ustanoviti. Ovako 20 godina kad prođe, jako je teško mislim kopati po tome. Ja ne, ne ulazim da li je e, taj posao uskok napravio sad dobro ili nije, ali mislim da se svakako trebalo prije reagirati. Mislim da je vladajuća stranka odgovorna jer je dopustila da Nogometni savez funkcionira na takav način i da smo mi novinari opet ću ponoviti, morali se boriti da, da oni postanu transparentna tijela. Pa i na sudu smo to dokazivali. Deja, baš na to htio reći, ja sam osobno se doći o situaciji u kojoj si ti kao redoviti pratitelj teme i poznavatelj situacije bila dovedena u poziciju da si morala sa recepcije hotela izvještavati o zasjedanju Hrvatskog nogometnog saveza jer su oni odlučili da će po posebnim pravilima pojedine novinare u pojedinim situacijama do pojedinog trenutka propuštati uh, bliže uh, samim uh, skupštinarima odnosno čak i konferenciji za medije? Da, ja i moji kolege, ne samo ja, svi kolege s indeksa zapravo bili smo spriječeni skoro pet godina, nismo mogli doći na utakmicu reprezentacije, nismo mogli doći na nijed, nijedan događaj koji organizira Hrvatski nogometni savez, pri tom, mislim na preskonferencije, mislim na utakmice Hrvatskog nogometnog kupa i uh, nakon do, duge borbe na sudu smo zapravo dokazali da uh, Hrvatski nogometni savez nije imao pravo da e, ograniči naš rad, da nas spriječi u radu i mislim da je to jedna velika stvar ne radi indeksa nego radi e, javnosti koja ima pravo znat i propitivat e, ako Hrvatski nogometni savez i tjednu kunu dobije od države, a dobije preko Hrvatskog olimpijskog odbora, oni moraju e, odgovarati na naše upite i oni ne mogu djelovati kao zatvorena organizacija, oni obećavaju godinama da će se otvoriti javnosti ali to se još uvijek ne događa. I zato je meni ta presuda toliko bitna, opet došla je jako kasno, pet godina je dugo razdoblje, mi nismo mogli biti na dva velika natjecanja, Europsko prvenstvo u Francuskoj i svjetsko prvenstvo u Rusiji, gdje su također neki ljudi iz nogometnog saveza mislili da mogu s nama komunicirati na način da će nadati avionske karte i utakmicu za finale. Ja im sam ovim puta još jedanput zahvaljujem na tome i, ovaj, i evo pozdravljam navijače koji su se na kraju tih karata okoristili jer sam ih ja ovaj poklonila i e, zaista e, nemam šta drugo reći nego da sam ponosna zapravo na sebe, na svoje kolege jer smo, e, jer smo tu borbu uopće pokrenuli. Niko nije vjerovao da je možemo dobiti, ali je pokazalo se da ipak e, neke stvari koje nemaju veze sa zdravim razumom e, mogu na sudu e, ipak e, se po, e, ono proći da, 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 se pokaže da nije baš sve to tako da e, su novinari glavni krivci za e, ne znam neuspjehe i loš stresu oko reprezentacije. Deja, hvala na sudjelovanju u današnjoj emisiji. da Režić sa portala Index podsjetila vas je na sve okolnosti vezane za slučaj Mamić u raznim fazama, ali čini mi se ovo posebno ključno na to da su stvari šire i dublje i da ih tek treba mijenjati ako želimo spriječiti ponovno ponavljanje ovih slučaja. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala tebi.